Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u Zicer posvećen nogometnom klubu Inter. Završila je sezona Max TV prve lige, a u posljednjem kolu Inter je svladao Osijek s visokih 4-2. U minutama koje slijede pogledajte kratak sažetak utakmice, ali što nakon uspješne sezone poručuju Ilija Nestorovski te Ivan Čović. Nestorovski je zasio na tron strjelaca najjače hrvatske nogometne lige. S 25 pogodaka ostavio je konkurenciju daleko iza sebe, a uskoro će to učiniti i sa Zaprešićem, jer već i ptice na grani pjevaju o njegovoj sljedećoj destinaciji, talijanskom Palermu. U posljednjem Interovom susretu sezone žuta je vojska branila domaći travnjak od Osijeka. Rezultat bez posebnog značaja, utakmica sa 6 golova. Prvi su zabili domaći nogometaši, Mikulić je srušio Bočkaja u 16-tercu, a svoj prvi gol na utakmici zabio je Ilija Nestorovski. Inter 1, Osijek 0. Početkom drugog dijela ponovo Ilija. Makedonac je osječkom vrataru ukrao loptu, a potom iz drugog pokušaja i poentirao. U drugom dijelu probudili su se Osječani, pa tako i izjednačili. Golovima Peroševića u 52. te Nikole Šafara u 80. minuti. Pet minuta kasnije završni potpis Ilije Nestorovskog. Najprije je sam izborio 11-terac, a onda i zabio s bijele točke za ulazak u povijest kao treći najbolji strijelac prve hrvatske lige, odmah iza Eduarda i Vlaovića. Točku na i sjajne pobjede, ali i odlične sezone stavio je Bočkaj u sudačkoj nadoknadi. Bio je to njegov prvijenac u hrvatskoj ligi, što je kod 19-godišnjeg nogometaša izazvalo neizmjerno veselje. Sreća nije trajala drugo, jer s posljednjim zvižduhom sudca je i nebo posivilo, kao da je znalo, Nestorovski nikad više neće zaigrati pod mojim okriljem. Došao taj trenutak sa hat-trick da se oprostim od Zaprešića publika, bilo mi je stvarno divno. Ovi zadnje 3 godine što sam proveo u Inter Zaprešić, uvijek ću, će Inter ostaće u mojih sjećanja i uvijek ću svratiti tu Zaprešić, jer stvarno tu su me primili kao da sam iz Zaprešić, kao da sam član ove familije, ove obitelji. I još jednom hvala puno, počeveše od Paradise Teta do Branko, na kraju do direktora Branko, koji su stvarno od ove 3 godine pružili sve što je bilo moguće da se čustvujem kao profesionalan nogometaš i da dajem svaki trening i svaka utakmica maksimum. A ja evo na kraju, nakon ove 3 godine, mislim da sam se dobro dožio kluba i da ću ostati uvijek zapamćen u ovaj klub. Nakon završene sezone pravac Makedonija, a zatim i pripreme za nastup u jednoj od najjačih liga svijeta. Prvo odmoriti u Makedoniji, malo napuniti baterije i onda od 7. mjeseca priključujem se Palermo. Svakog treninga, svaka utakmica davat ću po 200% od svoje snage i mislim da sa ovo samopoznanje što imam, kako me ide, mislim da ću dobro nastaviti u Serie A, da ću biti jedan bolji špica u Serie A. Za Ilijinu budućnost ne moramo brinuti, a on tvrdi kako je i Zaprešićki klub na dobrom putu. Pa mislim da sa ovi momci, sa ovaj trener, ako ostane Samir Toplak, ako ostane pomoćnici, ako ostane ovaj cijeli kadar, kao što smatri još da dođe neki špica što će zabijati koji gol kao mene što sam zabio po neki gol, mislim da neće biti nikakav problem, jer stvarno u Inter vlada jedna vrhunska atmosfera, igrači između sebe su stvarno dobri prijatelji, svaki trening i svaka utakmica dajemo 200% i to se vidi po rezultati, da smo još jedan put ponovit ću da su bili malo veći širi kadar u Interu, mislim da bi ovozmožili ovo četvrtu poziciju koju bi igrali u Evropu, ali na kraju nećemo žaliti, stvarno ovo bila jedna vrhunska sezona, okrunili smo dobru sa pobjedu i mislim da to je najbitnije. Dolascima i odlascima se još nećemo zamarati, ali kako je Marko Ćosić, koji je posljednji susret propustio zbog bolesti, na odlasku iz Intera, kapetansku vrpcu sljedeće sezone najvjerojatnije preuzima Ivan Čović.
Mislim, ovo je predivna priča. Šta da pričat, vjerojatno Ilija rekao, ovo je ekipa, ja mislim, koja se jednom rađa, znači da se nisu tu neke velike plaće, dobro se živi, stvarno Branko daje šta može, redovito je, odlično, ekipa, to ne možete vi vjerati, ja morate ući u slačionicu, snimiti to, kako mi dišemo jedan za drugog, mi smo svi na kavama zajedno, idemo van zajedno, ne znam, stvarno dišemo jedan za drugog i stvarno ja kažem, koji god igrač dođe ovdje, to je tako lijepo igrati u Zaprešiću, ja sam tu kući, domaći sam, ali stvarno možda mi je najbolji potez karijere što sam se u prvom mjesecu opet vratio tu i stvarno obranu dobro branim, zadovoljan sam s tim. I stvarno će biti na kraju žao da jedan ovakav igrač ode, prije svega vrhunski igrač, a prije svega još bolji čovjek. I još jednom Zaprešićka nogometna publika mora biti tema razgovora, a kako i neće kad je posljednji pozdrav Iliji Nestorovskom i ovoj divnoj ekipi uputilo tek nešto više od 200 navijača. Mi smo nas svi prije početka prvenstva otpisali, Pamić je izjavio ispaćemo, ne znam, prije kojeg mjeseca, sve, mi se praktički borili za Europu, da je bilo malo više sreće, Europa bi bila tu, mi smo sad peti trenutno dok Split ne odigra i da nas dođe ispratiti, ne znam, 100 ljudi, ja mislim da je to, neću neke riječi upotrebljavati, ali mislim da to nije lijepo, da smo zaslužili, da smo se borili, nas nije jedna Rijeka, Dinamo nas nije razbio, da smo nikad nismo razočarali i mislim da smo se nadali, pogotovo bile su besplatne ulaze, da će biti više ljudi na tribini. Inter je sezonu završio na visokom petom mjestu sa samo 5 bodova manje od Lokomotive koja je izborila kvalifikacije za Europsku ligu. Prvak je po 11. put zaredom zagrebački Dinamo koji će se boriti za ulazak u Ligu prvaka, dok će drugoplasirana Rijeka i trećeplasirani Hajduk tražiti mjesto u Europskoj ligi. Prva prozivka Zaprešićkog kluba na rasporedu je 13.6. a do tada kud koji, mili moji. A današnji gost u emisiji je upravo trener nogometnog kluba Inter, gospodin Samir Toplak. Samir, dobar dan. Dobar dan vama i svim gledateljima. Evo, pa kakvi su dojmovi o sezoni sada, kada se još nije još sleglo? Da, još je sve vruće, a dojmovi su još uvijek prekrasni. Ja sam i rekao svojim igračima, tek nakon nekog vremena odležanog, prespavanog ćemo shvatiti da smo napravili vrhunsku sezonu, da smo napravili jedan posao na koji možemo biti ponosni. I tek kad će doći teška vremena, onda ćemo slaviti ovo vrijeme. To je tako normalno, ljudi se malo priviknu na dobro, ali ja sam svjestan svega da smo napravili jedan veliki posao. Koji su bili neki najljepši, a koji najneki ružniji trenuci u sezoni? Duga je to priča. Ja bi, ne bi ovoga sezonu na taj način analizirao, ja bih rekao da je s ovom ekipom, sa ovim igračima, sa ovakvim karakterom igrača, svaka minuta treninga, svaka minuta provedena u slučajnici bila najljepši događaj. Oni su to zaslužili, mi smo imali stvarno karakternu ekipu, nije ovo slučajnost, ovo je dugotrajni rad i ja stvarno sam uživao sa njima, milion puta sam to rekao i njima i oni to znaju. Da bi ja s takvim igračima u rat, pod navodnicima, i ne bi se ničega bojao, ali oni su zaslužili i svaku minutu koju su mi pružili u povratnoj informaciji onoga što smo tražili je bio najljepši trenutak. I onda su ti rezultati, te utakmice i te pobjede koje su došle nešto samo na dogradnja. A ružni trenutak jednostavno nije bilo. Ovo je sve zasjenilo, ovaj rezultat, ova pozitiva je zasjenila sve neke stvari koje smo rješavali u hodu, kojih je bilo svugdje, ali jednostavno nisu vrijedne pažnje u ovom trenutku. S tom ekipom i na Skelu nije problem niti u Vrapče. E, upravo to. Znači, te neke stvari su nas homogenizirale, davali nam još veću zajedništvo i mi smo više iz svih tih problema stvarali šalu, stvarali pozitivnu energiju, ali dobro znali smo i mi na koji način možemo držati takvu tenziju, mi iz stručnog stožera, i igrači su to jako dobro prihvaćali i sve probleme smo rješavali u principu na pozitivan način. Evo, pa recite, koji je to ključ uspjeha sa takvom momčadi napravi takav rezultat? Možda savjet za nekog drugog trenera iz HNL-a da poprimi nešto tako? Pa napominjem, znači imam tu sreću ili imao sam sreću da sam u Interu dobio jedan kontinuitet. U Hrvatskoj, u nogometu, sve se radi na horuk, sve neke analize se nakon mjesec, dva dana donose kada je totalno krivo u nogometu. U nogometu improvizacija ne postoji više, ne bi smjela. Trening, trenažni proces, utakmica dovedena je do jednog savršenstva gdje samo već detalji čine razliku
i jednostavno kontinuitet rada, stabilnost ekipe, kostur da ostane zajedno jedno dulje vrijeme ključ uspjeha ove ekipe. I to je definitivno, mi smo toga svjesni, mi ovoga već sad radimo da kostur zadržimo. Ja znam da će to biti jako teško. Jako teško da nam može se dovoljiti da ključni igrači odu, ali opet jedan kostur od 70% ako se zadrži, mi ćemo opet slaviti drugo. Jedan od onih koji je otišao, ali nije otišao bez veze, otišao je on na pravi način sa 3 gola, Ilija Nestorovski. Ja ne znam. Jutro sam se, evo moram probudio, nakon te utakmice, prvo kad sam pomislio na Iliju. Evo, stvarno, on je zaslužio jedno veliko poštovanje kao, prije kao strijelac, kao sportaš, kao vođa ove momčadi, ali prije svega kao čovjek. Da nije ovog zadnjeg, sve ovog ne bi bilo. On je veliki sportaš, veliki fajter koji je vukao ekipu, koji je pozitivac, radnik i onda mu se to sve isplatilo. Ovo što je on napravio za Inter u ove 3 sezone je nešto spektakularno. Zaslužuje sve ovacije i jednostavno on je zaslužio to kaj se sad njemu događa, jedna serija A. I ja mu stvarno želim svu sreću i ja sam uvjeren da će on nastaviti i u Palermu ovakve igre i ovakve golove. Pa evo, kako mu budućnost predviđate? Biće mu teško priviknuti se. Vi ste isto tako odlazili iz Hrvatske u veći klub. Da. Kako to izgleda? Biće teško. Ja svima to igračima, naravno, da kad dođe stranac u slačionu, gledajte 100-strukim očima i nije lako. Ali on je takav karakter da će se nametnuti sigurno. Nije plašljiv, uvjeren je u sebe, radnik je i vrlo brzo će su igrači spoznati da je tu riječ o jednom vrhunskom igraču. A kad te ekipa prihvati, sve je puno lakše. Znači, bitno je da te ekipa prihvati. Evo, pričamo o budućnosti Ilije, a kakva je budućnost Intera? Sad ste spominjali, želite zadržati 70% ekipe, Mazalović, evo, koliko smo čuli, će ostati. Što vi mislite, hoćete vi ostati, evo? Pa ja, evo, ja sam rekao i prije tak dugo dok nemam, i s direktorom to, dok nemam bolju ponudu, ja sam tu. Meni je ovdje prekrasno, ja sam ovdje doma. Jednostavno ovakvu sezonu i prošlu, osvojiti 2. ligu je bilo nešto prelijepo. Radim u pozitivnoj atmosferi. Ljudi oko kluba su toliko, ajmo reći, prijateljski nastrojeni da komuniciramo na jedan sasvim prijateljski način i to je sve dovelo do ovoga. Tako da ja razmišljam o 13.6. prvog dana priprema, ako u ovom međuvremenu dođe neka ponuda Chelsea ili Reala, mislim da ćemo svi biti sretni i veseli. Ali moram malo šalo, ima ona stara izreka, živim ko da ću 100 godina biti u Interu, a spreman sam sutra otići. Ali kako se borite protiv ovog nekog zasićenja rezultatima? Znači, ostvarili ste zapravo maksimum koji se može sa ovim malim klubom. E, ima sad jedan tu zamka. Je, ali kakav bi ja bio trener ili sportaš, ajmo prije svega reći, da ne bi pronašao motiv u nečem drugom. Upasti u neko samo zadovoljstvo bilo bi pogubno. Već sad svi su skeptični. Kak će Inter bez Ilije? Kak će Inter bez još 2-3 igrača? Evo, tu je motiv koji ja pronalazim. Tu je motiv da ja pokažem da ćemo opet napraviti dobru stvar. Možda nećemo biti 6. Možda nećemo biti toliko daleko od zone ispadanja. Ne znam. Možda ćemo biti bolji. Ali ja se ne bojim rada i vjerujem da ovaj naš rad koji kod igrača dobro, ajmo reći pod navnicima, pali. Mislim da možda i sa slabijom ekipom možemo osigurati opstanak koji će biti opet jedini cilj ove ekipe. To me tjera naprijed, imam veliki motiv da dokažem da opet možemo. Jeste pratili možda i 2. ligu, vidite tamo što se dešava, Cibalija, Šibenik, sljedeći tjedan je najvjerojatnija utakmica odluke. Pa evo, što vi mislite, ko bi trebao igrati 1. ligu od ta 3 kluba zapravo koja će se boriti za to mjesto? Pa ja moram malo biti sad navijački rastrojen, neću baš gledati ko trener iz neutralnog kuta, ja bih htio da i Šibenik i Cibalija uđu u ligu. To je za moj Inter možda najbolja opcija, ne da podcjenjujem te ekipe, dapače, neki svi su nas procijenili prošle godine pa su se upekli na procjenama. Ja to ne želim, ali opet si mislim da bi nama bilo koliko toliko lakše da oni će se isto boriti s svim problemima i financijama i sa kadrom, da imamo neke ravnopravne uvjete za naš cilj. Tako da ja navijam prije svega za Cibaliju, da Cibalija uđe, ipak sam radio godinu dana tamo, to je tako reći i moj klub, ali velim, navijam za Šibenik da uđe oba dvoje. Jeste li vi sada u svojoj nogometnoj karijeri, ima onoj igračkoj ili trenerskoj, doživjeli sada onak najljepše godine zapravo toga?
Pa teško je reći. Uvijek u svakom nekom uspjehu nađeš, ovo je super, nešto nađeš. Ja prije sam 4 godine sa Varteksom, najmlađom ekipom u Poljsci, bio u finalu kupa. U tom trenutku sam mislio da cijeli svijet moj. Brzo se to zaboravlja, stavlja se u povijest, knjige pišu, ali evo, dođu neki novi trenuci. Ovaj trenutak, 6. mjesto, pobjeda na Poljudu, pobjeda zadnje kolo protiv Osijeka, Ilini golovi. Mislim da u ovom trenutku je to najljepše što mi se događa. Tako da, poštujem sve što se desilo, ali gledam prema budućnosti. Jeste pratili možda englesku ligu, bila je evo jako zanimljiva ove godine. Leicester osvajač prvenstva, niko se tome nije nadao. Koji je vaš komentar na to sve? Znači, puno slučajeva sam gledao Leicester City i vidio nas. Znači, to su bili toliko gladni igrači pod navodnicima, toliko rastrčani do zadnjega. To je jednostavno radna ekipa koja svojom voljom, željom. Naravno da je tu bilo pojedinačne kvalitete, ali ne nešto sad ekstra kao što imaju Manchester, Arsenal, Chelsea ili City, ali oni su momčadi osvojili prvenstvo. I to je ono kaj mene fascinira, to je ono kaj mi u Interu opet ćemo napraviti i bez Ilije, mada bio Ilija taj točka na i u tom kotačiću, ali ne bi Ilija bio taj da ekipa nije servisirala Iliju. Tako da momčad je ta koja igra i Leicester City je stvarno momčadski odradio sezonu fenomenalno. Kada ovako razmišljamo malo, onak, vizualiziramo si stvari, je li moguće uopće da je, na primjer, ostao Ilija, da je ostao ovaj, da je ostao onaj, da se još dovedu 2-3 igrača, pa da Inter osvoji prvenstvo Hrvatske? Mislim, je li, što gledajte, mislim? Činjenica je jedna, da smo mi, od kak sam ja došao, stalno rasli. I mi smo rasli. I sigurno da jedna ovoga još veća uigranost sa 2-3 cilja na pojačanja digla bi ovu ekipu za 20%. A 20%, kad malo idemo gledati tablicu, jako je to ovoga knap. Siguran sam da bi, znači da bi se mi pojačali, da ostane ekipa i pojačali se na svakoj poziciji vrhunski, znači ja govorim sad o top igračima u obrani, veznom redu, možda dvojica, trojica ili u Nediramo, i popunili malo kadar da širina ovoga bude veća, jer moram priznati da smo mi imali dosta sreće ove sezone i sa ozljedama i kartonima, nije nas kosilo i to je bilo dobro, tako da sigurno da bi bili konkurentni gore vrhu, sigurno. Evo malo tako šarolika pitanja, pa evo, hrvatska reprezentacija sudjeluje na Europskom prvenstvu ove godine. Kako su vaše predviđanja? Pa ja bih htio prije svega ovoga reći da bi bilo lijepo da svi mi Hrvati, da cijela hrvatska javnost bude pozitivna. To je prije svega da damo taj pozitivan duh u reprezentaciju, da ne bude nekih negativnosti, da razmišljamo pozitivno. To će se sigurno prenaša onda među igrače, jer oni čitaju i sve, prenaša se u stručni stožer i treba dati podršku. Hrvatska nogometna reprezentacija je u ovom trenutku najveći brend u povijesti hrvatske države. Htjeli mi to priznati ili ne? Znači, nažalost, nismo izvukli iz te hrvatske nogometne reprezentacije i tih velikih imena igrača, nismo izvukli možda za hrvatsku nogometnu ligu koliko smo još više mogli, ali nije se ni država ovoga pokazala spremnom da iskoristi taj brend, nego je da pače više političari se vole slikati kad su uspjesi, a manje kad treba pomoći tim sportašima. Sport je nešto što imamo u genima, kaj nam je Bog dao, a mislim da ide na sve niže grane i tu se bojim da jednog dana nećemo vidjeti više možda evropskog i svjetskog prvenstva. I opet ćemo se, kako sam rekao na prvom pitanju, onda ćemo se sjećati lijepih vremena i žaliti za tim vremenima, a ne radimo ništa da u budućnosti zadržimo barem ta vremena. Tako da, ja sam optimista, imamo vrlo dobru reprezentaciju, dobro izbalansiranu, uz pozitivnu jednu dobru atmosferu, jedno europsko prvenstvo koje je jako, je baš vrlo jako. Mislim da nam je prvi cilj proći skupinu, onda je tamo na ispadanje sve jako moguće. Tako da, ja sam optimista, ja želim hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji svu sreću svijeta, puno zdravlja, izborni Kočačiću da ovoga bude pravi i da mu igrače vrate i onda budemo uživali, imali ćemo mjesec dana jednog lijepog ljeta. Čačića ste pobijedili baš u gostima 2-1. To nećemo zaboraviti. Pa dobro, ovoga, uvijek je lijepo, ali ovoga, Ante, moram priznati, jedan vrhunski kolega. Vrhunski stari kolega koji je prošao puno i ja ga cijenim kao takvog. S njim se da pričati, može se komunicirati, čvrsto je na zemlji i jednostavno imam samo pozitivna iskustva sa Antom. Evo, rekli ste da treba raditi na nekim stvarima u sportu, pa koje su to stvari? Mislite li da bi HNS trebao
raditi na terenima, popraviti te terene da taj nogomet izgleda na nešto i tijekom ružnih dana, ono, tih kiša, pa ja, opet moram, moje mišljenje je da najviše tu treba uložiti se država, jer država je minimizirala taj sport i to je stvarno malo, jer sve zemlje u okolici, koje se mogu s Hrvatskom nekako spoređivati ili mi s njima, su uložile u infrastrukturu, Mađarska čuda radi, Poljska čuda radi, uloženi su velike novci, sve za razvoj sporta i oni su prepoznali taj brand sporta, koliko je on sad već u svijetu biznis. Nažalost, moram priznati, to kod nas nema. To kako se nas vodi zadnjih 20 godina, moram sad reći, nas vodi u zadnjih 20 godina, to je, nije tužno. Ja bih rekao da to smiješno, jer je neke odluke kakve se donose i kakve mijenjaju se vlade, mijenjaju se dvije stranke, ali to je komedija. Da mi u sportu funkcioniramo tako kako nam se vodi država, mi nikad ne bi vidjeli evropska prvenstva, ne bi vidjeli svjetska prvenstva. I ja tvrdim da je sport i sportaš su ono kao je vrh, top Hrvatske, ali nažalost nemamo podršku. Hrvatski nogometni savez je profitabilna udruga koja, rekao sam, trebala je, moram priznati, više iskoristiti brend reprezentacije, jer reprezentacija je vrh ovoga, ali do reprezentacije treba doći. A u reprezentaciju se dolazi od županijskih klubova preko Hrvatske nogometne lige. Mislim da bi se trebalo Hrvatska nogometna liga dobro izbrendirati, jer ja kad vidim kakvu emisiju naša krovna televizija, Hrvatska televizija, radi u prvoj nogometnoj ligi, to ko da samo moraju nešto napraviti 20 minuta da nas maknu i to je to. To nije dobro za marketing nogometa, nije ništa. Tako da puno stvari ima za poboljšati, ja bi to drugačije malo postavio, ali nažalost ne mogu. Ali mogu tak javno nešto izreći i apelirati. Tako da Hrvatski nogometni savez morao bi malo više upregnuti u ligu, još više uložiti u infrastrukturu, omladinske škole pogotovo. Sve manje djece igra nogomet, tu je problem. Sve manje djece igra nogomet, ne govorim o treniranju nogometa, tu u klubovima se trenira, ali sve manje djece ga igra i to je veliki problem globalno u svijetu. Izuzev ovim siromašnijim državama, ali... Mislim da je tu možda i problem i odgoja, jer, znaš, klinci su doma, to je kompjuter, problem, to je problem doba, da, to je problem doba. Došlo je tehnološko naprednije doba informatike, klinci uz puno manje napora doma troše vrijeme. Tu je problem, znači, ti kad danas, ja ću reći sad figurativno, lakše ti je suđe staviti u perlicu nego na ruku oprati. To mi smo svi danas naučeni, tak je djeca. Lakše im je PlayStation doma igrati, uživati, gledati te sve zvijezde nego se mučiti na terenu. Prestali su se igrati, prestali su drugačije se živi. Moramo promijeniti malo društvo, moramo animirati te djecu da bi došli na terene. Jer pogledajte, mi u Interu kakve imamo uvjete u omladinskoj školi, ja ne znam da li bi svoje dijete poslao tu da trenira, isto bi mu rekao, aj igrali dijete PlayStation jer ćeš ostati zdrav ovdje. Tu se može sam povrijediti. Tako da, puno je tu detalja koji se mogu popraviti, ali za to treba i dobrog rada. Hvala vam puno što ste bili gost, hvala. Sve ste nam rekli danas, yes. I vidimo se 13.6. Hvala vam puno. Stigli smo do kraja nogometnog zicera, a za sljedeći tjedan vam obećajemo mnogo drugih sportskih tema. Hvala što ste bili s nama i lijep pozdrav!